Izvolite sjesti. Ja vas srdačno pozdravljam i jako mi je drago da se danas nalazim u jednoj hrvatskoj misiji u stranom svijetu. Ja sam bila u stranom svijetu kao i vi i u 12. godini izvan domovinskog života vratila sam se u Hrvatsku 1997. Bila sam s našim Hrvatima u Americi i Kanadi i upoznala sam što znači biti izvan domovine. Tamo je nešto malo drugačije zato što se rjeđe dolazi u Hrvatsku, a vi možete to češće učiniti. Tamo sam se razboljela od raka i Isus me ozdravio, kao što vidite. Kad sam bila bolesna, obavljala sam svoje vlastite duhovne vježbe i u jednom razmatranju Joba i ja sam se tužila i rekla: Gospodine, zašto? Tada sam već bila ušla u karizmatski pokret u Kanadi i čak sam bila na timu za ozdravljenja, sam molila i vidjela sam mnoga ozdravljenja koja su se događala. I sad sam se ja osobno razboljela. Pa kako to? I onda u tom razmatranju gdje Job jadikuje, a Bog ga pita: gdje si bio kad sam stvarao more? Znadeš li odakle dolazi vjetar? A kako sam se ja poistovjetila s Bogom, ja sam rekla: ne znam. Ja ne znam odakle dolazi vjetar. Ja ne znam kako si stvarao more, kako si stvarao ovaj svijet. Ja sam nitko i ništa i nemam pravo ništa moliti ni pitati zašto. Tko sam ja da to pitam? Međutim, dobila sam jedno unutarnje osvjedočenje da me Gospodin pitao: želiš li zaista živjeti ili želiš doći k meni? Izaberi. To je zaista bio izbor. Osjećala sam se slobodnom. Moram reći da je tada već moj tata bio pokojni, a mama je bila sa mnom u Kanadi i ona se borila s tatom, tako je rekla. Kaže: pa neće valjda ona sada k tebi. Ja hoću da ona bude sa mnom ovdje. I to pitanje mi je došlo kao: želiš li ostati ili ići k meni? I ja sam rekla: Gospodine, ja još ništa nisam za tebe napravila. Molim te, daj da živim, daj mi šansu da još nešto za tebe stignem napraviti. A ja sam već tada davala duhovne vježbe. Duhovne vježbe dajem već 25 godina. I mnogima sam pomogla, ljudski govoreći. Ali kad je kucnuo čas te smrtonosne bolesti, meni se činilo da nisam ništa učinila. To je bila istina. Jer kad se pita što sam za Krista učinila, vjerujte, nešto čovjek učini, ali je li to bilo za Krista? Je li to bilo zbog nečeg drugog ili je bilo zbog Krista, radi Krista? Sve se procijedi kroz prste i ti ostaješ praznih ruku pred Bogom. Nemaš se čime pohvaliti. Gospodine, molila sam Oca Nebeskog da mi da još jednu šansu. I onda sam se osvjedočila u dubini duše, a mnogi su se molili za moje ozdravljenje, osim moje majke, i u molitvenoj zajednici i svećenici, časne sestre. Išla sam na sve ovako skupove kao što ste i vi došli sada. I u jednom proroštvu je bilo da netko ozdravlja od raka i ja sam to prihvatila da sam to bila ja. Iako sam prošla i kemoterapiju i radijaciju, ja vjerujem da me Isus ozdravio.
Dobila sam unutarnje osvjedočenje i molila sam: Oče, kad ja dođem k tebi, daj da dođem k tebi, molim te da mi pokažeš kako si stvarao svijet, da me povedeš na jedan izlet stvaranja svijeta. Ja ne znam odakle dolazi vjetar i kako si stvarao more, ali ja vjerujem da ću to vidjeti kad dođem k tebi. Tako imam jednu unutarnju sigurnost da me Otac čuo i tada ostavio i ja sam se vratila u Hrvatsku i to je zapravo moja sljedeća šansa bila da pomažem Hrvatima u Hrvatskoj, a ne u inozemstvu. I nikad mi nije žao što sam došla, nikad nisam poželjela ići izvan Hrvatske. Danas bih vam htjela reći nešto o jednoj posebnoj vrsti molitve. Ta molitva se zove kontemplacija. Vrlo je jednostavna, može je svatko naučiti. Vjerujem da će vam pomoći u duhovnom životu. Govorim iz iskustva davanja duhovnih vježbi Svetog Ignacija Lojolskog, koji je tu molitvu preuzeo od prijašnjih svetaca, ali ju je jako propagirao, da tako kažem, preko duhovnih vježbi. Ta molitva nam pomaže da se suočimo sa sobom, s istinom o svojem životu. Korizma je vrijeme kada se trebamo suočiti s istinom o svome životu. Mnogi psihički bolesnici to su postali upravo zato što se nisu mogli suočiti s istinom o svome životu i nisu mogli proći kroz krizu, nego su je zaobišli, mimoišli, izbjegli. A kroz krizu treba proći tako da se čovjek suoči s onim što je istina o njemu. Istina o meni može me osloboditi. Ako bježimo od te istine, onda će me ta istina upropastiti. Zašto moramo priznati istinu o sebi, kao što, na primjer, činimo u svetoj ispovjedi? Mi pred Bogom ne možemo ništa sakriti, to nam je jasno. Međutim, mi sami pred sobom sakrivamo. I zato nam to jako škodi, jer ne radimo ono što bismo trebali raditi, ne surađujemo s Bogom. Kakva je to molitva kontemplacije? Evo vidite, sada je korizma, mnogi od vas obavljaju križni put. I idemo od postaje do postaje. Mi se kao djeca igramo da smo na 13. postaji križnog puta, a mi nismo tamo. Ta postaja je u Jeruzalemu. U jednoj ulici piše 13. postaja. Mi nismo tamo, ali mi se igramo da smo tamo, kao djeca. Stave, tu je stol, tu je kućica, tu je lutka, tu je mama, tu je tata. Oni se igraju. Tako se i kršćani igraju da su tamo, a nisu. To je mašta koja nam pomaže da se prenesemo u to vrijeme, u to mjesto. Sveti Franjo je složio tako jaslice, prvi u šumi, i poklonio se malom Isusu u jaslicama. I vidite kako se to jako raširilo, postalo vrlo popularno. Danas je Božić za kršćane nezamisliv bez jaslica. I mi kažemo djeci, vidiš, to je mali Isus, to nije Isus, to je lutka. Ali mi se uživljavamo kao da to je Isus. Još više, nama čak ne treba da vidimo jaslice, djeci treba, jer djeca nemaju razvijeno apstraktno razmišljanje. Njima treba konkretno. Prigodne kateheze, kad vide nešto, onda im se protumači. Ako im počneš tumačiti dok ne vide, ništa ne razumiju. Ali odrasli mogu imati i mislenu molitvu koja nema
podloge u nečemu što vidim konkretno u svojim očima. Tako recimo mi možemo zaklopiti oči i u sebi doživjeti nešto. Mi možemo zatvoriti oči, kao što je Fra Ivo rekao, zatvorite oči i pogledajte, Isus je s vama, Isus vas liječi, Isus stavlja svoje svete ruke na vašu glavu. No, to je istina. Isus je s nama, mi smo ga zazvali i on je došao, on je stavio svoje svete ruke na naše glave. Netko je to vidio u duhu, osvjedočio se u duhu o tome, netko i bez da nije vidio očima duše, ali je osjetio. Nekako mi to duhom saznamo. To je teško izraziti. Nama mašta pomaže da budemo tamo. Mašta je dobra stvar, ona je vrlo dobra sluškinja. Međutim, ako postane gospodarica, može biti i luđakinja u kući. Bog je nama dao maštu da možemo biti tamo, iako nismo bili tamo kad je Isus živio. Ali možemo zamisliti i preko filma jednog dobrog, recimo kao što je Pasija, kad gledamo muku Isusovu, kao da smo tamo. I već kad sam spomenula taj film, možda ćete ga opet gledati u Korizmi, glumac koji je to glumio i on je bio tamo. I čak je posvjedočio, bio je u Međugorju, koliko je trpio on kao osoba dok je glumio patnju Isusa Krista. Ne možete se vi poistovjetiti s nekim, a da ne preuzmete nešto od njega. On je bio tamo. On je trpio s Isusom. Toliko se uživio, kaže da su ga kolege grdili. Grdili su ga kao da je on Isus. Iskreno su ga grdili. Nisu oni to glumili. On je nastradao. On je stvarno trpio dok je snimao film. Jedan glumac u Rusiji za vrijeme komunizma imao je zadatak izrugati 8 blaženstava iz Isusova govora na gori. Blago siromasima duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago žalosnima, oni će se utješiti i tako dalje. I sad je on trebao glumiti Isusa i učio je to na pamet, imali su probe i sad će oni to izrugati. I došlo vrijeme nastupa i on je nastupio. Isus je preko njega progovorio tako da je on s dubokim uvjerenjem, bez ruganja, izrekao sva blaženstva. I naravno na kraju završio u Sibiru, vjerojatno, jer su ga uhapsili. Mislili su da je on to namjerno, da je on iskoristio taj položaj. Isus je došao, vidio je da je to dobar čovjek. Isus je preko njega htio poručiti tim siromasima da je njihovo kraljevstvo nebesko. Glumac je bio tamo. On je posudio sebe Isusu, da Isus dođe među taj dezinformirani, napaćeni puk. Mi možemo također biti tamo. Biti s Isusom iako smo ovdje, jer je Isus ovdje. U duhovnim vježbama koje su sustavna molitva, mi možemo kroz kontemplaciju mnoge stvari u svom životu promijeniti. Obratiti se, vidjeti što ne valja, što se dogodilo, zašto smo takvi kakvi jesmo, zašto je došla bolest, zašto je došla nesreća na našu obitelj. Kontemplacija nam je jako dobro sredstvo i zato je Sveti Ignacije koristi u svim razmatranjima Isusova života. Isusov život je vrlo pogodan za maštu, jer je on čovjek koji živi u konkretnim okolnostima i mi njega očima mašte možemo vidjeti, možemo ga pratiti kuda ide od rođenja, od navještenja u Nazaretu, možemo ga pratiti preko rođenja, obrezanja, u djetinjstvu, bijega u Egipat, kad se vratio, krštenje na Jordanu,
kušnja u pustini, cijeli Isusov život možemo pratiti u duši svojoj. Mi si možemo zamisliti da smo mi tamo i živimo s Isusom. Preko tog njegovog života, sudjelovanja u njegovom životu, mi se posvećujemo. Ja ću na kraju moliti da i mi napravimo jednu vježbu, da budemo tamo s Isusom u jednom od tajstvu njegova života. Prije toga ću vam ispričati nekoliko primjera kontemplacije da vidite kako ona djeluje. Ima jedna vrlo važna uloga kontemplacije, a to je dijagnoza. Po onome kako doživljavamo život Isusov, može se dijagnosticirati što nam je i što je u nama. Na primjer, jedna djevojka je imala zlodušnih problema, ušla je u duhovne vježbe i kroz razmatranja svakodnevna prolazila trseći se da se riješi toga zla. I sad imala je mnoga druga razmatranja, ja ću vam ispričati jedno. Ona gleda kako Isus trpi u Gecemanskom vrtu i ona je tamo. I vidi 3 učenika kako spavaju dok Isus moli. I ona je uz njih. I onda priča meni, ja sam je pratila, sad svaki tjedan mi je pričala što je se događalo u molitvi i kaže, ja sam bila blizu njih i onda su se oni okrenuli prema meni i to nisu bili učenici, nego su to bile nakaze. I ja sam se prestrašila. Naravno da to nije objektivna istina. To je njezin subjektivni doživljaj te istine. Ona od svetih ljudi vidi nakaze. Zašto? Zato što ima naočale takve koje sveto pretvaraju u nakazno. A ko joj je dao te naočale? Zloduh? Prema tome, dijagnoza je jasna. Ima neki zloduh koji joj ne da vidjeti objektivnu istinu. Ona se njega mora riješiti. Dakle, jer kaže se da će čisti Boga gledati, blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Ona se ispovjeda, očistila je svoje srce, ali nije bila slobodna. Trebala je još slobodu od zloduha. I molili smo i, evo, danas je slobodna. Dakle, dijagnoza, ne treba se bojati. Neki svećenici će reći, pa nemoj onda razmatrati, ne idi u kontemplaciju kad vidiš nakaze. Ja kažem, ne, ti trebaš ići u kontemplaciju da vidimo što će se dogoditi. A kad se dogodi, onda ćemo vidjeti dalje što treba raditi. Ne treba frizirati i kozmetiku stavljati na svoje molitveno iskustvo, nego ono što si doživio, to stavi na papir i onda ćemo vidjeti što to zapravo znači. Jedna gospođa magistra koja jako surađuje sa poznatim egzorcistom, patrom Rufusom, ona se zove Erika, imala je 4 djece i mislim da je jedno otišlo u Indiju. Znate, mnogi misle da će u Indiji naći nekog gurua ili neku duhovnost koja će ih spasiti. Tako mladi idu i tako je otišlo to njezino dijete i ona je išla za njim u potragu. I kaže, kad je došla tamo, pokušala je toj mladeži iz Europe održati propovijed. Ali je rekla da nisu uopće čuli što govori, kao kroz staklo. Ko da grebeš po staklu, ne ide im u srce. I kaže, tada sam shvatila da je u pitanju nevidljivo zlo, zlodusi. I ja sam počela moliti i oni su se odricali zloduha i onda su me počeli čuti. Znači, to okultno djelovanje će se u kontemplaciji odraziti tako da mi ono što je sveto ne možemo dotaknuti.
Kaže, ne mogu ući u kontemplaciju, ne mogu doći do Isusa, ne mogu ništa. To je dijagnoza okultnoga. Ako ti ne znaš zašto ti se nešto događa, ako ti pojma nemaš, kako to da ide sve gore i gore? Kad uđeš u molitvu, zatvoriš oči, hoćeš ući u jedno od tajstvo Isusova života i ne možeš. Znači da te nešto priječi. To nije sad, ne moram zato izbjegavati molitvu. Neka se vidi da me priječi, pa ćemo se pobrinuti u molitvi, pomoć naći da se ta prepreka ukloni. Evo, to je prihvatiti svoju istinu, istinu o sebi. Kad mi netko kaže, ja mislim da kod tebe djeluje taj zloduh, pa dobro, idemo ga istjerati. Ja ću se pokajati, pa ćemo ga istjerati. Ja ću ga se odreći, pa ćemo ga istjerati. Treba istinu prihvatiti. Posebno je problematično razmatranje Isusova života kad netko ima rane. Dakle, vidi se zlodušna dijagnoza, a nekad se vide i rane. Na primjer, jedan karizmatik, dosta duhovan čovjek u duhovnim vježbama razmatra rođenje Kristovo za Božić. 1 sat sjedi u molitvi, čita Sveto pismo i onda zamišlja da je on tamo, da gleda Isusa u jaslicama. I kaže, takav bijes me ulovio, ja sam nogama o pod lupao, razbio bi vrata od bijesa. Ali sam ostao ustrajan u molitvi da vidim što će se dogoditi. Zamislite, Božić je, malo dijete, a on bijesan. Dobro. Na kraju, on je vidio u jednoj slici kako bježi neko dijete od kuće. I to je zapisao. Kao to nema nikakve veze, ali je zapisao. On je poslije pitao mamu, sreća, mama je još živa. Mama, jesam li ja ikad bježao od kuće kad sam bio mali? Kaže, jesi sine, samo nisi daleko stigao jer si bio jako mali. Mi smo te našli. A zašto sam bježao? Pa zato što je otac bio jako zločest. I on inače ima rane od oca. I zato on nije mogao gledati dijete Isusa u jaslicama, jer to dijete je ljubljeno dijete. Marija ga ljubi, Josip ga ljubi, pastiri mu se klanjaju. Tu je takva toplina, takva ljepota. A on u podsvijesti čuva pohranjene osjećaje straha, panike, odbojnosti, odbačenosti, psovanja od svoga oca. I on je na neki način, kad se potpuno opustio, kad je dao da podsvijest reagira, vidio da u podsvijesti postoji bunt protiv ljubavi, nježnosti, jer ja je nisam imao. I onda je on, kao karizmatik, znao što treba. Molio je da Isus dođe u to razdoblje njegova života, kad je bježao od kuće. Isuse, dođi i izliječi ono razdoblje kad sam bježao, kad me tata vrijeđao. I molio je dosta dugo. Sljedeće godine išao još u duhovne vježbe i na Božić opet razmatrao rođenje Kristovo. I tada je sve bilo u redu. Mogao je vidjeti Isusa, mogao se radovati, mogao je prihvatiti da je tu nježnost, prisnost, jer je on doživio prisnost i nježnost od Isusa. Isus je izliječio te njegove rane. Znači, tu je bila dobra kontemplacija za dijagnozu, da se vidi što je. Recimo, svima nam je poznato o tajstvu Isusova života, odnosno Marijina života, kad je ona začela Isusa po Duhu Svetom. To je navještenje. To je današnji blagdan. Danas je 25. ožujka. Za 9 mjeseci ćemo slaviti Božić. Znači, danas je navještenje Blažene Djevice Marije, kad je ona začela po Duhu Svetom Gospodina Isusa pod svojim srcem. Kad se mi uživimo u taj događaj, a znamo ga svi jer molimo Anđeo Gospodnji 3 puta na dan
kad zvona zvone. Moj djed i baka su bili zvonari, pa sam ja uvijek išla u crkvu s njima. Kad djetetu je to bilo zanimljivo vidjeti kako baka zvoni. Ona bi ovako zvonila. Anđeo Gospodin navijestio Marijana začela po Duhu Svetom, onda bi tako zvonila. Ja bi gore gledala kako štrik ide gore dolje. Onda i riječ tijelom postala i među nama prebivala. I onda bi ovako... I tako sam ja od malena zapravo polako mi je svitalo da zvona zvone zato po cijeloj kugli zemaljskoj što je anđeo Gospodnji navijestio Mariji da će roditi Isusa. Zato trebaju zvoniti zvona. Ljudi, hej, Marija je začela Isusa, našega spasitelja. Čujte ljudi, zvonimo, na sve strane se zvoni. Eto, danas je taj blagdan. Međutim, neki ne mogu ući u taj blagdan. Ne mogu se uživjeti da su tamo. Ne mogu mirno gledati Mariju i arkanđela Gabriela. Zašto? Možda nešto u vezi sa začećem njihovim ili njihove djece nije u redu. I zato oni ne mogu ući u to tajstvo. Međutim, ne smijemo sad reći, pa ja onda ne idem razmatrati navještenje. Baš idem razmatrati navještenje, da vidim što je to, da vidim što se dogodilo. Ili recimo obrezanje Gospodinovo ili krštenje na Jordanu, da se sjetim svoga krštenja. Jedan čovjek je imao opsjednutu kćer i došao je na duhovne vježbe radi toga što je htio sve učiniti u životu da spase svoju kćer. I rekao, ja ću se ispovijedati, ja ću sve priznati, ja ću se svega odreći. I tako je on ušao u razmatranje krštenja i dobio je svoje vlastito krštenje, sliku svoga krštenja. Kaže da je to tako bilo užasno gledati. Na svom krštenju je on vidio kako su ljudi bili raskalašeni, kako je to bilo sve samo ne krštenje. To što se u crkvi dogodilo, nitko nije mario za to. Kad su došli kući, oni su pili, psovali, nešto okultno radili. Odmah to kršteno dijete ide u jednu užasnu atmosferu. I onda smo molili za to. To je bio izvor mnogih zala, njegovih kasnijih. Poslije toga on mene zove i kaže, njegova kći ima isto nekakvih problema, ali on se nekako pribojava da bi to moglo imati veze s njezinim krštenjem. A šta da radi? Pa rekao, vi opet uđite u tajstvo krštenja Gospodinova, možda vam Duh Sveti da sliku njezinog krštenja. On se obratio, ali kad se mala rodila i krstila, on nije bio obraćen. On se ne sjeća što je bilo na krštenju njegove kćeri. I sad ulazi u molitvu i gleda krštenje svoje kćeri. I vidi gotovo isti prizor. Krštenje u crkvi najmanje važna stvar. Najvažnije je jelo, pilo, pjevanje, prostačenje, isto okultno nešto su vezali djetetu odmah nekakvu vrpcu. Šta znaš šta su radili? Nešto što nema veze s kršćanstvom. Znači, on i njegova kći pod istim uvjetima su kršteni.